I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jedan review. Danas ćemo otvoriti također paket sa Gearbesta i u ovom paketu se nalazi kabel sa VGA ulaska na HDMI ulaz. Znači vidite kako paket, ovaj paket su malo posrale ptice da izvinete, ali dobro, nema veze, unutra ja mislim sve dobro. Sada ćemo mi da otvorimo ovo. Tako. I evo vidite, znači ovdje se nalazi taj kabel i naravno onaj papir što uvijek dođe. Uz ovo znači HDMI to VGA kabel, znači oko 2 metra, 1,8 metara ovdje ima. Kako se ovo otvara, moramo pokvariti. Tako. Evo vidite, znači evo ovdje, ovo je zaštićeno sve, kao što možete vidjeti, znači to se skine, ovo je HDMI ulaz, evo vidite, a ovo je VGA ulaz. Eto, i to znači sada se sa laptopa na TV prikopča ovo, ne vidimo koja je baš dužina. Piše da je 1,8 metara. Ja mislim da je to. Pa jest, nema 2 metra. Evo možete vidjeti i vi. I to bilo to ljudi. Hvala vam na gledanju. Mi se vidimo u sljedećem reviewu, a do tada pozdrav.